Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Ja sam Mirjam Petretić i gledate Mrežu danas iz emisije Izdvajamo. Hrvatsko društvo logoraša srpskih koncentracijskih logora traže zabranu korištenja simbola svih totalitarnih režima. Sisački gradski vijećnici odlučili o otpisu 37 milijuna 700 tisuća kuna nenaplaćenih potraživanja grada Siska. U Benkovcu, Zemuniku Donjem i Posedarju nastavlja se razminiranje minski sumnjivih poljoprivrednih površina. Hrvatsko društvo logoraša srpskih koncentracijskih logora Splitsko-dalmatinske županije uputilo je otvoreno pismo predsjedniku Odbora za Ustav, Poslovnik i politički sustav. Traže zabranu korištenja simbola svih totalitarnih režima, u prvom redu onog komunističkog. Zbog negativnih konotacija korištenja zvijezde petokrake kao jednog od simbola komunističkog režima i proslave dana ustanka u Srbu 27. srpnja, kojeg organizira Srpsko narodno vijeće, Hrvatsko društvo logoraša srpskih koncentracijskih logora uputilo je pismo Robertu Podolnjaku, predsjedniku Odbora za Ustav, Poslovnik i politički sustav. Pa evo, sukladno tome smo predložili zabranu javne upotrebe svih simbola, zvijezda, petokrake, spomenika itd. nastalih na području bivše Jugoslavije. U pismu se traži osuda svih totalitarnih režima sukladno deklaraciji Hrvatskog sabora i rezolucije Vijeća Europe. Također se pismom traži i osuda zločina nad nesrpskim stanovništvom na tromeđu Sjeverne Dalmacije, Istočne Like i Zapadne Bosne krajem srpnja i početkom kolovoza 1941. godine. Traži se i pozvati organizatore proslave ustanka dana 27. srpnja, ali u Srbu koji se obilježava, da odustane od daljnjeg svečanog obilježavanja istoka, kako bi doprinijeli sprječavanju daljnjih podjela u hrvatskom društvu i mogućih ekscesa, odnosno eskalacija i radikalizacija scene. Kaže to Ivan Turudić i dodaje. Srbi ima tu, evo, nažalost, konstantno jednu negativnu konotaciju u hrvatskom narodu i izaziva te podjele i, nažalost, tamo se događaju neželjene posljedice. Događa se okupljanje, događa se eskalacija i radikalizacija scene i pitanje je kad će doći do većih ekscesa, odnosno kad će doći do nekakvih sukoba i, ne daj Bože, onih najtežih posljedica. Organizatore proslave Dana ustanka u Srbu potpisnici pisma pozivaju da se uključe u proslavu državnog praznika Dana antifašističke borbe 22. lipnja, te na taj način zajedno daju svoj doprinos smirivanju stanja u cilju okretanja boljoj budućnosti. Sisački gradski vijećnici odlučili su o otpisu 37 milijuna i 700 tisuća kuna nenaplaćenih potraživanja grada Siska. Radi se o potraživanjima koja nisu utemeljena i naplativa radi zastare, okončanja stečajnih i likvidacijskih postupaka, neuspjelih ovršnih postupaka i potraživanja od subjekata brisanih iz sudskog registra. Ukupno 37,7 milijuna kuna koliko je otpisano nenaplaćenih gradskih potraživanja nije mali novac, upozoravaju sisački gradski vijećnici. Ko je kriv za tu zastaru? Neki građani danas za 100 kuna dolazi im ovrha, a ovdje su par stotine tisuća ili desetaka tisuća kuna, pa je došlo do zastare i otpisa. Radi se jednostavno o tome da je do sada postojao nepostojeći sustav kontrole i adekvatne i pravovremene reakcije na potraživanja grada, bilo najčešće prema pravnim, što se tiče fizičkih, to su manje cifre, i da smo mi prvi put, dakle, u povijesti grada Siska donijeli odluku da konačno uvedemo tu red. Formirali smo povjerenstvo koje je na tome duže vremena radilo i koje je, dakle, sva potraživanja od 97. do 2014. pregledala. Najviše je nenaplaćenih potraživanja za komunalnu naknadu za pravne osobe 28,4 milijuna kuna. Od tog iznosa najveći dio, gotovo 25 milijuna kuna, odnosi se na komunalne naknade Željezare Sisak, koja je brisana iz registra 2007. Jednostavno, zatvarale su se oči prema nečemu što se znalo da se mora donijeti i nikakav sustav, niti kontrola, niti odgovornost za to nije postojalo. Brisanjem nenaplaćenih potraživanja iz knjigovodstvene evidencije grada Siska, baza podataka će se uskladiti s realnim stanjem. U Benkovcu, Zemuniku Donjem i Posedarju nastavlja se razminiranje minskih sumnjivih poljoprivrednih površina.
Sredstva su osigurana u okviru programa ruralnog razvoja Republike Hrvatske za razdoblje od 2014. do 2020. godine. Desetak minuta vožnja automobilom od Zadra, minska polja i dalje prijete. Osim šuma i napuštenih livada, minama su zagađena i brojna poljoprivredna zemljišta. Rat je stvorio velike probleme i ostavio iza sebe mine. Ukupno je bilo minski sumnjivog prostora nakon rata 800 kvadratnih kilometara. Nakon svih aktivnosti sada je to oko 35 kvadratnih kilometara. U okviru programa ruralnog razvoja Republike Hrvatske za razdoblje 2014-2020, financiranog iz Europskog poljoprivrednog fonda za ruralni razvoj, u Zadarskoj županiji nastavit će se projekt razminiranja minski sumnjivih poljoprivrednih površina. Ono što svakako veseli je činjenica da je taj projekat financiran sredstvima iz europskih fondova, 85% Europska unija, 15% Republika Hrvatska. Ovim projektom završavamo razminiranje svih preostalih poljoprivrednih površina. Programom su obuhvaćena poljoprivredna zemljišta na području grada Benkovca te općina Zemunik Donji i Posedarje. Moram sa veseljem istaknuti da je s ovim projektom obuhvaćeno cjelokupno minsko sumnjivo područje općine Zemunik. Znači, sa završetkom ovog projekta na području općine Zemunik neće više biti minski sumnjivog prostora. Kako bi se zaostale mine što brže pronašle i detektirale, pirotehničarima će na terenu pomagati i dva psa. Zacrtano područje trebalo bi se razminirati u roku od 80 dana. Hrvatska seljačka stranka izgubila je jednu od dugogodišnjih utvrda u Bjelovarsko-bilogorskoj županiji. Svi koji su na posljednjoj skupštini izabrani u legitimna tijela općinskog ogranka HSS-a podnijeli su ostavke, poručio je sada već bivši predsjednik HSS-a velike pisanice Fredi Pali. Najavio je i kandidaturu za načelnika te općine na nadolazećim lokalnim izborima kao nezavisni kandidat. Nakon 22 godine članstva u Hrvatskoj seljačkoj stranci, aktualni načelnik općine Velika Pisanica Fredi Pali istupio iz stranke. Podršku su mu dali i gotovo svi ostali članovi tog općinskog ogranka, što znači da je HSS izgubio jednu od dugogodišnjih utvrda u Bjelovarsko-bilogorskoj županiji. Ja kao predsjednik, dva potpredsjednika, tajnica, blagajnici, svi članovi odbora su ovdje potpisali obavijest o davanju ostavke na sve dužnosti i sva tijela. Mi od ovog trenutka napuštamo tu politiku, obavijestit ćemo županijsku organizaciju. Kako kaže, niz je razloga zbog kojih se odlučio na istupanje iz stranke. Politika HSS-a ide u lošem smjeru. Nikad manji rejting stranke nije bio nego što je sada. Imamo lutanja u svim ovim godinama. Lutanja stranke malo lijevo, malo desno, pa smo u sredini, pa onda ne znamo ni sami gdje smo. Istupanjem iz HSS-a, Pali, dugogodišnji načelnik općine Velika Pisanica, ne oprašta se i od politike. Naime, na predstojeće će lokalne izbore kao nezavisni kandidat. Mi ćemo izaći na izbore u našoj općini sa nestranačkom nezavisnom listom. Izlazimo sami, oni koji hoće podržati nas budu nas podržali, ono što do sad imamo već informacije, svi će nas podržati osim HDZ-a i to je sve legitimno i treba biti utakmica da nema samo jedan kandidat, normalno čim više. Nekadašnja jaka stranka u Bjelovarsko-bilogorskoj županiji svela se na nekoliko općinskih načelnika i jednog gradonačelnika, no pitanje je koliko će ih politički preživjeti predstojeće lokalne izbore. Ekološke udruge Zvona Kaštela i Rast najavile su podnošenje kaznene prijave protiv čelnih ljudi Splitsko-dalmatinske županije, ravnateljice Županijskog zavoda za javno zdravstvo te ravnatelja Regionalnog centra čistog okoliša. Razlog prijave je, kažu, krivotvorenje dokumentacije i pronevjere novca budućeg jedinstvenog centra za gospodarenje otpadom u Lećevici. Anđelko Parčina, predsjednik ekološke udruge Rast iz Lećevice, najavio je da će podnijeti kaznene prijave protiv 4 odgovorne osobe koje rade na projektu Centra za gospodarenje otpadom u Lećevici. Iz razloga, znači, dezinformacije javnosti, iskrivljivanja činjenica i klasičnog pranja para.
Županija je u panici jer trebaju opravdati ogromna sredstva koja su utrošena u cilju edukacije stanovništva na području Lećevice. Godišnje dobivamo 2,6 milijuna kuna na ime rente za planiranu izgradnju centra, a ta se sredstva troše za oblaganje zida na lokalnom groblju, kaže Parčina. Svačije je pravo postupati sukladno svojim stavovima i pravo na podnošenje kaznene prijave je također demokratsko pravo. Međutim, moramo znati da postoje i druge vrste mjera. Dakle, ne možete nekoga prijavljivati za lažno djelo i postoji također u institutu, odnosno u Kaznenom zakonu Republike Hrvatske, kaznena prijava za lažno prijavljivanje. Prema tome, svak treba promisliti šta će činiti. Vinko Grgurević iz udruge Zvona Kaštela poručio je kako su brojne građanske inicijative i ekološke udruge uputile pismo europskim institucijama. Pozorili smo ih da projekat koji se sufinancira iz europskih fondova je najveći osmišljen kriminalni projekt u novijoj povijesti Hrvatske. Dostavili smo dokaze, tražili smo da se upozore vlasti u Hrvatskoj, da se provede istraga i do okončanja istrage da se obustave financiranje ovoga projekta. Udruge su dale podršku ministru Dobroviću koji je odlučio da se provede zoniranje na mikrolokaciji kojim će se utvrditi vodopropusnost krškog terena na kojem bi se trebao graditi budući centar. Prva takva dva istraživanja, provedena u Lećevici, dala su oprečne rezultate. U cilju podizanja svijesti javnosti o problematici i sigurnosti djece na internetu već niz godina u Hrvatskoj diljem svijeta obilježava se Dan sigurnijeg interneta. Ova inicijativa pokrenuta u okviru programa za sigurni internet Europske komisije jednom godišnje poziva na uključivanje u aktivnosti za stvaranje sigurnijeg i boljeg interneta za djecu i mlade. U sve tri solinske osnovne škole u tijeku je provođenje projekta Sigurna mreža – prevencija nasilja kod djece. Projekt se provodi u partnerstvu grada Solina, Policijske uprave Splitsko-dalmatinske i Kluba trudnica i roditelja Split podružnice Solin. Provode se radionice sa svim učenicima šestih razreda, tako da prvo idemo sa radionicama pedagoškog okvira općenito vršnjačkog zlostavljanja, zatim psiholog provodi radionicu sigurnosti na internetu i na kraju imamo policijskog službenika koji zapravo uvodi djecu u kazneni okvir vezano za internet nasilje. Ove godine u Solinu je posebno obilježen Dan sigurnijeg interneta. Osvještavamo da internet jest nešto što nam je potrebno, što je zapravo proizvod nove generacije, što moramo prihvatiti da je zapravo dio naših života, ali isto tako moramo upozoriti da je to isto tako zlo ukoliko se koristi preko mjere, ukoliko se nanosi bilo kakvo zlo nekome drugome. Dječje gradsko vijeće Solina pripremilo i održalo tematsku sjednicu povodom Dana sigurnijeg interneta. Imat ćemo nekoliko izlaganja i malo ćemo raspraviti o tome te pokušati pronaći rješenje kako bi se to smanjilo, jer i u školama smo imali pojedina predavanja o sigurnosti na internetu i danas ćemo o tome samo raspraviti. Na koji način ste se pripremali? Tko vam je pomagao? Pomagao nam je Rada Bučan, voditeljica Ivana Teklić i oni, s njima smo stalno u kontaktu i oni su i pripremili ovu sjednicu. Na kraju sjednice na kojoj su mali vijećnici raspravljali o prednostima i rizicima interneta, ispred gradske uprave pustili su u zrak bijele balone simbolizirajući mir i toleranciju na bespućima interneta. Princ Sraka, Sudec i Fiškal uskoro će preuzeti vlast u jednom gradu. Radi se naravno o Samoboru gdje 17. veljače počinje već tradicionalni 191. samoborski fašnik. Što posjetitelje očekuje zna naš Matija Veličan. Čelni ljudi Samobora uskoro će predati ključeve grada, princu, Sraki, Sudecu i Fiškalu i tako otvoriti jednu od najstarijih pokladnih svečanosti u Hrvatskoj, samoborski fašnik. Ovogodišnji slogan 191. izdanja Samoborskog fašnika je Zavedi fortunu u Srakinu salunu. Samoborski fašnik započinje 17. veljače, a sve posjetitelje očekuje bogat zabavni program. Službeno otvaranje fašnika, bez obzira što program počinje već 17. očekuje se u subotu u 1 sat i kada će uz službeno otvorenje fašnika nastupati velika gostujuća povorka gostujućih grupa. Nadalje, kroz
cijeli program većinom u dane vikenda. Očekuje nas bogatni zabavni program, kako dječji, tako i onaj odrasli za malo starije generacije, to jest povorku mjesnih odbora. Osim toga, na trgu Srakinih mališana očekuje nas bogat dječji program sa mnoštvom besplatnih predstava i radionica, a sve se začiniti nastupi poznatih glazbenih izvođača, od kojeg izdvajamo na samom zatvaranju 28.2. nastup, besplatni nastup Prljavog kazališta. Fašnik je prepoznatljiva manifestacija koja služi na ponos Samoborcima. Tamo još 60. godina smo Samoborski fašnik postavili kao nešto što je vraćena tradicija, pošto je tamo godinama nakon rata takve stvari nisu bile dopuštene. Po tome smo bili prvi u Hrvatskoj, zato je Samoborski fašnik specifičan. Svi ostali koji su u međuvremenu iz razno raznih objektivnih i subjektivnih razloga narasli ili prerasli Samoborski fašnik su učili od nas. Ovo je originalni karneval, originalni fašnik i po tome smo naravno specifični. Ja sam osobito ponosan što sam Samoborac, između ostalog i zbog fašnika. Osim bogatog zabavnog programa, kako za najmlađe, tako i za odrasle, pregršta kreativnih maski i nastupa domaćih glazbenika, sve posjetitelje očekuje besplatan parking te besplatan bežični internet. Pozitivac dana je Robert Markt, izvršni predsjednik Hrvatskog crvenog križa, i to zbog pokretanja humanitarnog projekta posudionica medicinskih i ortopedskih pomagala. Kako ističu iz Crvenog križa, broj osoba s invaliditetom kojima je potrebno besplatno posuđivanje pomagala raste u cijeloj Hrvatskoj, a problem postaje sve alarmantniji. Oni su odlučili reagirati. Osim što će osobito onima slabijeg materijalnog stanja razna medicinska i ortopedska pomagala, koja su najčešće prilično skupa, postati dostupnija, cilj projekta je skrenuti pozornost javnosti na neravnopravan položaj osoba s invaliditetom. Pomoć drugima uvijek je hvale vrijedna. Negativac dana je Ivica Martinek, bivši direktor HEP Toplinarstva. Protiv Martineka optužnicu je podigao USKOK tereteći ga za trgovanje utjecajem. Samo da podsjetimo, Martinek je navodno od svog podređenog tražio da se zaposli njegov kandidat, za kojeg je prema tvrdnjama podređenog Marija Marjanovića još i lagao da je nećak predsjednika uprave, samo kako bi zapošljavanje preko veze dobilo na težini. Martineka nije zanimalo što će bez zasluženog radnog mjesta ostati osoba koja ne samo da ima prednost pri zapošljavanju, jer je branitelj, već je i bolje prošla na testiranju. Ovakvih primjera toliko je u Hrvatskoj da velika većina mladih više uopće ne vjeruje da posao mogu dobiti bez veze i poznanstva, bez obzira na kvalifikacije i stručnost. Ne čudi stoga što toliko mladih posao traži izvan domovine. Poštovani gledatelji, bilo je ovo sve što smo vam pripremili za večeras. Pratite nas na Facebook stranici te na portalu Mreže TV. Ostanite uz naš program jer slijedi još vremenska prognoza. Želim vam ugodan ostatak večeri. Sutra će na kopnenom području biti umjereno na zapadu i pretežno oblačno, a slabog snijega može biti još u početku, uglavnom u gorju. Na sjevernom će Jadranu biti promjenjivo sa sunčanim razdobljima i uglavnom suho. U Dalmaciji će sutra biti djelomice sunčano, mjestimice s malom do umjerenom naoblakom, oborine se ne očekuju. Vjetar na kopnu slab, u Slavoniji umjeren istočni. Na sjevernom i dijelu srednjeg Jadrana puhaće umjerena, ujutro mjestimice jaka bura, a na južnom dijelu istočnjak i jugo. Najniža jutarnja temperatura zraka na kopnenom području bit će -3, a najviša dnevna bit će do 4 Celzijevih stupnjeva. Na sjevernom i srednjem Jadranu jutarnja temperatura zraka bit će od -3 do 3, a najviša dnevna do 9 Celzijevih stupnjeva. U Dalmaciji će se jutarnja temperatura zraka kretati između 2 i 9, a najviša dnevna bit će od 10 do 13 Celzijevih stupnjeva.